book. What is it, Nina? A lesson day. A lesson day. Are you? Jesi ti srećan što je election day? Što se danas? Election day. Kog, za koga si ti glasao? Za koga si ti glasao? Kad... Oh, ti si glasala za Mitt Romneya? Ali ja mislim da će on da izgubi. Mislim da će Obama da pobedi. Šta misliš o tome, Nina? A je li to tvoj papir da pokažeš? Ajde pokaži mami kako si ti glasao za Mitt Romneya. Da vidi mama tu. Ja, ti si baš srećan. Ajde pokaži mami onaj papir da vidim kako, kako, ćeš, kako si glasao. Daj mi taj papir, Nina. Šta piše na tome? Tako. E ovako je Nina glasao ovog u školi i onda je zaokružio on Mitt Romneya. Zato što on hoće da... Iako, jesi ti volio President Obama? Jel ti voliš President Obama? No, I don't like him. Why not? No, I don't like... Zašto ti se ne sviđa President Obama? It's American Rami tweets the president. A što? That's who... Why? Što, Nina, što ti voliš Mitt Romneya? Election Day in the Lewis. Jel ti to raduješ se? Ajde da vidim kako navijaš za Election Day. Ajde. Ajde, ajde da vidim kako, kako navijaš. Je li vrijeme za spavanje? Vidi što ovaj radi. Halo, šefe. Šta ti tu radiš, majko moja? Ok, ajde reci mami, čao mama. Election day! Thursday, yeah. Čao.